U fokusu. I ove srijede pregled najvažnijih aktualnosti. Slušate emisiju U fokusu. Dragi slušatelji, u programu Radio Gospića razgovaramo o Danu hrvatske glagoljice i glagoljaštva. Moj današnji gost je, ako drugi nego doktor znanosti Ivan Mance. Ivane, dobar dan i dobrodošao u program Radio Gospića. Ivane, dragi, hvala ti kao i uvijek na pozivu. Pozdravljam lijepo i tebe i tvoje slušatelje. Kosinjska tiskara, knjiga dosta često spominjana na našem radiju, a tako i u raznim krajevima Hrvatske već. Gdje su sve bila predstavljanja, osim predstavljanja, evo u Gospiću? Zadnje smo razgovarali o tome, ali ja vjerujem da ti to sve dobro zapamtiš. Pa evo, pokušat ću. Kosinj Gornji i Donji, Gospić, Zagreb, konferencija tiskarska međunarodna, Otočac, Požega, Ozalj, Karlovac, nisam po redu, i evo ga, bilo je nekoliko radio emisija, kako kod tebe na Radio Gospiću, tako i na Radio Točicu i tu po zagrebačkim radijima. Pardon, i evo ga, sad smo za 22. veljače u Osijeku. Kada govorimo o glagoljici i glagoljaštvu u Hrvatskoj, što je najbitnije da spomenemo? Pa evo ga, mi već nekoliko godina kroz inicijativu Hrvatskog instituta, odnosno Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, koji je to inicirao i predložio Hrvatskom saboru, i sabor je to donio 2019. godine, dakle od 22. veljače 2019. slavimo dan koji smo nazvali Dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva, i to je, ne može biti bolji dan hrvatske glagoljice, jer taj dan je, kao što znamo, otisnuta naša prva tiskana knjiga. A zašto smo toliko čekali do 2019. da bi proglasili tako važan dan? Eto pa, zaista bi trebalo, u biti možda to pitati političare, pa neko je vjerojatno trebao inicirati. Po meni možda bi bilo prirodnije da je inicirao Staroslavenski institut kao krovna institucija koja se bavi glagoljicom, ali evo, čestitke i svaka čast ravnatelju gospodinu Joziću, odnosno profesoru Joziću, koji je sa svojim ljudima iz Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje to predložio, i to je prošlo sjajno na Hrvatskom saboru, kao što je nedavno prošao inicijativa Matice Hrvatske, Zakon o hrvatskom jeziku. To su jako važne stvari za hrvatsku kulturu, za hrvatski identitet, i dobre, nikad nije kasno. Jasno, zato sam i postavio to pitanje. A što ne smijemo zaboraviti spomenuti vezano za glagoljicu ako gledamo samo liku? Ako gledamo liku, dakle, to je to. Tog 22. veljače, upravo u gradu Kosinju, otisnut je naša prva tiskana knjiga. Lika je, evo, nedavnim novim saznanjima, kako kroz moje istraživanje, tako i nekih drugih ljudi, vrlo, vrlo glagoljski prisutna u tom srednjem vijeku, i i ima svoje zasluženo mjesto na karti hrvatske glagoljice. Možemo li danas u Kosinju pronaći negdje glagoljicu? Možemo. Dakle, crkva Svetog Vida, odnosno kapela Svetog Vida u Kosinskom Bakovcu sadrži, stalno to ponavljamo, 4, a ne 3, kao što sva literatura govori, glagoljske ploče. One su donesene upravo od 700 metara udaljenog lokaliteta grada Kosinja, 1769. kad je kapela Svetog Vida obnavljena. Tada je sa te stare kosinske kapele Anže Prankopana su donesene te ploče koje kazuju kako je 1500. ne 1517. nego 1500. Anže Prankopan Brinski sagradio svoju kapelu u gradu Kosinju, netom nakon što mu je konačno postao vlasnik, zamijenivši ga sa knezovima Kotinskim godinu prije, dakle 1499. Mm-hmm. Spomenimo i onaj grb na crkvi Svetoga Vida. Pa je, znači, ljudi su kad su dakle te nekako bi rekao, ostaci grada Kosinja arheološki su tada još bili značajni i vidljivi, kad su oni ti nekakve glagoljske ploče donosili, pa su tako donijeli i grb Anža Prankopana. Vjerojatno su pretpostavljali da je to biskupska kapa, kako možemo čitati u literaturi, pa su ga okrenuli na opačke kao kapu, jer vrlo vjerojatno te 1769. nisu znali čitati glagoljicu. Međutim, on
mora biti okrenut dakle za 180 stupnjeva da bi bilo ispravno, i na tom grbu je još uklesano timer knjeza Anža Frankopana. Dakle, timer upravo podrazumijeva grb knjeza Anža Frankopana. Imaš li možda saznanja, obilježava li se Dan glagoljice u Kosinju, barem u školama? Kako ne, evo koliko smo čuli i čitamo u medijima, kulturno-umjetničko društvo Široka Kula izlazi sa svojim novim albumom kosinskih napjeva, hvale vrijedna događaj, i baš me veseli da je KUD odabrao upravo 22. veljače da to proslavi u Kosinju. Evo, nadam se da će se neko sjetiti spomenuti da je evo, upravo taj dan u Kostinju i dotisnuta naša prevateljska knjiga. Predstavljanje tvoje knjige će biti na taj dan u Osijeku. Osijek je mjesto rođenja Zvonimira Kulundžića koji je pokrenuo cijelu priču o Kosinju. Pa evo, reci nam nešto o tome. Tako je, da. Pa Zvonimir Kulundžić je naš dosta zapostavljeni književnik, znanstvenik, povjesničar koji je eto prvi svakako postavio ili predložio Kosin kao mjesto naše prve tiskare. On je u svojim istraživanjima i analizama, kao i mi svi, imao i nešto grešaka, ali ovaj njegov smjer, poglavito kroz slijepi otisak jedan koji je on pronašao, kojim je otkrio potpis Ambrosa Kacetića od plemena Kolunića, autohtonog Kosinjana, koji je taj svoj potpis ostavio našoj prvoj tiskanoj knjizi, je svakako bio na dobrom tragu. I, ovaj, i eto, čovjek koji je jako puno dao za Hrvatsku, jako puno dao za hrvatsku kulturu, povijest, za hrvatski identitet, nije dobro prošao u onoj državi, i njegova iskustva su sve samo ne dobra, ali on je ustrajao na svojem putu, bio je do zadnjeg dana aktivan, strašan je opus njegovih materijala koji je ostao iza njega, koji je obitelj predala u državni arhiv u Osijeku. Ja sam evo, možda je to zanimljivo spomenuti u ovom svom istraživanju, nakon 20 i nešto godina što taj je materijal predan u državni arhiv u Osijeku, uopće prvi koji je to materijalu pristupio. Toliko je eto, taj neki interes, nije kriva javnost, javnost ne zna jer je jednostavno čovjek još u bivšoj državi nepravedno sklonjen sa javne scene, da tako kažem. Svi oni koji su zainteresirani malo više znati o Zvonimiru Kulundžiću iz njegovih riječi mogu pogledati HRT-u emisiju jednu koju si postavio u zadnje vrijeme. Je, eto, to je da, moj YouTube kanal Kosin, pa uvijek se nešto zanimljivo tamo postavi kad te pronađe i tako. Evo, to je možda njegova posljednja dokumentarna emisija, 40 minuta njegovog života i rada. Evo, zaguglati YouTube i Zvonimir Kulundžić Kosin i pronaći će se vrlo lako taj video i pogledati. Topla preporuka, evo, da se malo dobije uvid u to kako je taj čovjek živio i radio i disao za hrvatsku državu. Evo, osim tog idealnog datuma za predstavljanje u Osijeku, gdje još možemo očekivati predstavljanja knjige? Čuo sam da se strašno napada na inozemstvo. Je, napada se na inozemstvo. Bili smo već u posjeti gradišćanskim Hrvatima i dogovorili smo 9. i 10. ožujka imamo predstavljanje dva dana, dakle u Beču. Prvo 9. ožujka u Hrvatskom gradišćanskom kulturnom centru u Beču. Nakon toga, to je subota, noćimo opet kod naših gradišćanskih Hrvata u Mađarskoj, u Koljnopu, kod našeg dragog prijatelja doktora Franje Pajrića. I nakon toga smo u Hrvatskom katoličkom Franjevačkom centru, opet u centru Beča, to je jedna ogromna Franjevačka crkva, Hrvatska. I tamo smo od Čakčevo i Velečasni Pero i Velečasni Patafta, kao predavači će i sudjelovati na služenju mise, i evo, to ćemo onako napraviti jedan malo veći događaj od negdje od planirano 9 do 12 sati u nedjelju, dakle 10. ožujka. Sad kad se ova priča o tvojoj knjizi o Kosinskoj tiskari posebno zahuktala, shvaćaju li to Kosinjani još ozbiljnije? Koliku podršku ti daju u svemu tome? Ogromno, evo, uopće se ne može usporediti. Ja mislim da svaka kuća u Kosinju je kupila knjigu,
to je preko 100 knjiga je prodano samo u Kosinju, to je ne znam, evo, taj podatak da je ikada u Kosinju neka knjiga tako otprečena. I ovaj, velika je podrška ljudi i na ovim društvenim mrežama i ovako u telefonskim razgovorima i u međusobnim druženjima i u svakoj prigodi, to je ono, stvarno su ljudi oduševljeni s time i evo, to daje jednu energiju i veselje i potice za daljnji rad. Imamo li mi još nešto bitno spomenuti za glagoljicu vezano za Kosinj? Vezano za Kosinj, kako ne, joj, mogli bi do sutra, evo, možda da spomenemo opet i podsjetimo tvoje slušatelje na nedavno otkriveni, odnosno u ovom mom istraživanju postavljeni kotinski rukopisni misal. Dakle, prije izuma tiska knjige su se pisale i prepisivale rukom. Pa smo evo kroz ovo istraživanje ustanovili da je jedan takav misal kupljen 1374. u Kosinji, služio je u Kosinju i u kosinskom kraju, dakle za liturgiju, za svakodnevno služenje misa. Završio je nakon što je lika počela potpadati pod Osmanlije, pa ti zbjegovi i tako dalje prema Stjeveru. On je završio, evo, ne znamo kako, čak u Župi pod Brezje, to je u Sloveniji, već blizu austrijske granice. Ispričavam se, tu je ostao sačuvan u samo jednom listu, fragmentu, ključnom tom. I sad zamislite koja je sreća da je ovaj matična knjiga te župe iz 17. stoljeća bila uvezena u taj pergamentni list. I slovenski jezičar Janez Zor 1982. odvaja taj list iz matične te knjige, restaurira ga, a u tom listu dolazi, upravo u tom listu dolazi na dnu lista zapis o tome gdje je misal kupljen, kako je li bilo slobodnog prostora, pa su tu napisali rukom. Ne? I, ovaj, i evo ga, Janez Zor nije, jer nije bio povjesničar i naravno nije mogao toj Hrvatskoj nekakvom srednjem vijeku znati nešto detaljnije, tako je to 40 godina eto čekalo mene igrom slučaja i ustanovljeno izvan svake sumnje da se tu radilo o kosinskim ljudima, kosinskim svećenicima, kosinskim srednjovjekovnim selima i evo nešto fantastično, to je u biti i najstariji sačuvani glagoljski fragment u Lici. Ja sam upravo do tog dijela u knjizi i došao, tako da mi nemoj mi dalje otkrivati i vjerujem da si zainteresirao druge slušatelje da... Odlično, odlično, super, super. Drago mi je da si čita i ovaj, samo naprijed, evo. Nego što. Evo, hvala tebi na sudjelovanju još jednom u programu našeg radija i puno ti uspjeha na ovim daljnjim predstavljanjima i mi se čujemo ponovno nekom prigodom. Evo, hvala tebi Ivane, pozdrav tebi i tvojim slušateljima i čast mi je, zadovoljstvo uvijek biti evo gost i popričati o velikom bogatstvu koje naša lika ima, čuva, samo ga trebamo na neki način osvijestiti i prezentirati danas ljudima. I tu ti radiš jako dobar posao i hvala ti na tome. Hvala tebi i čujemo se ponovno. Čujemo se, pozdrav, živjeli. Pozdrav.